Vjerovatno si primijetio da se u zadnje vrijeme vještačka inteligencija jako puno pojavljuje na internetu. Come with me if you want to live. Sad dok ne postanu svjesni sebe, našao sam jedan jako cool sajt koji vam omogućava da uz pomoć vještačke inteligencije proširite sliku. Ovdje imamo Arthur Morgana. I got some jelly beans. I imamo ovaj kvadratić gdje možemo da ga stavimo ispod, lijevo, desno, ma bilo gdje. Vještačka inteligencija će da nam generiše, da kažem, nastavak ili dodatak slike. I kao što možete da vidite, izgleda jako cool i jako realno zapravo, kao da je produžetak slike. Isto ovo, kao što vidite, možemo uraditi na sve strane. Ovo sam bukvalno uradio za 5 minuta, ako se malo više potrudite, može da ispane puno realnije. Trenutno ispod mene možete vidjeti kako je izgledala slika na početku, a sada možete vidjeti kako je izgledala nakon proširivanja. Obavezno mi pišite u komentarima koji cover od igrice ili filma biste voljeli sljedeći da proširimo. Također udari like i follow, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav!